Foi mãe fleco, ele foi aqui. Dia de homem de comalo psa. Alavanas, Aide. Tô flequicho. A popodne je brzinski izlazak nakon teretane. Malo odmora, zatim ručka, brzinski izlazak na ravanac. Nailazi pogoršanje vremena, čak i najavljen snijeg u planinskim krajevima. Takav nije bio čak ni ove zime, a vidjet ćemo šta će od toga biti išta. Ako nešto najavljuju po prognozi. Ipak smo odlučili, smo dosta noće za noćem, pošto već sutra će kiša negdje ku podne, imamo pojedu utrano, spustimo ka gradu. O kakav ajki se oni, ovo je čudo. Baš u ovom godišnjem dobu, proljeću, ranom proljeću, april, maj, najjače je kiselnik u ovaj brdskim krajima kada se nakon to prvo drveće znači olistaju. E, tu je, znači kosa klupa za kose trbušnjake. Odlično, moram je samo da je opituram. Tu mi spravite za propadanje. To je spravica za vratilo. Još to očekujem, skoro vrijeme ću još napraviti par spravica, tako da ovdje kad mi izađem mogu solidno znači da vježbam. Ovo su najjednostavnije vježbe i najjače vježbe. Eko, biti ga srce uljak, eko. Znači ljetna trpezica, ljetni krevet.